Proteklog vikenda u Torlakovcu je održana 25. tradicionalna manifestacija u spomen na šehide mjesne zajednice Torlakovac. Prema predviđenom protokolu, prvo je u prostorijama 4. osnovne škole Torlakovac upriličen prijem članova šehidskih porodica kod načelnika općine Donji Vakuf Huse Sušića. Nakon toga, uz prisustvo velikog broja mještana, članova porodica šehida mjesne zajednice Torlakovac, ovogodišnja 25. po redu manifestacija otvorena je prigodnim programom na šehidskom mezarju i spomeniku civilnim žrtvama rata. Ovom prilikom obratili su se općinski načelnik Huso Sušić, glavni imam Međusa islamske zajednice Donji Vakuf Amir Efendija Čavak i predsjednik mjesne zajednice Torlakovac Vahidin Purivatra. U svom obraćanju oni su naglasili važnost obilježavanja ovakvih značajnih događaja, posebno za mlade generacije koje dolaze i da se na njih prenose sjećanje i uspomena na sve poginule hrabre sinove naše Bosne i Hercegovine, koji su za mir i suverenitet svoje zemlje dali ono najvrijednije, a to je život. Nakon podne namaza u lokalnoj džamiji je održan mevlud. U 18 sati odigrana je revijalna malonogometna utakmica između mjesnih zajednica Torlakovac i veterana 4. juli Vinac. U subotu navečer u sklopu kulturno-umjetničkog programa svoj nastup su imali članovi kulturno-umjetničkog društva Nakib Abdagić Kiban, kao i učenici 4. osnovne škole Torlakovac. Ipak centralni događaj koji privuče najviše pažnje je malonogometni turnir koji je i ove godine bio izuzetno kvalitetan i posjećen. U glavnom žrijebu se našlo 26 ekipa s područja cijelog kantona. Sabahudin Terzić Buco je istinska legenda ovog turnira i prema vlastitom priznanju još nikada nije propustio niti jedno izdanje. Buco, šta za tebe predstavlja ovaj turnir? Pa ovo je za mene poseban turnir zato jer sam učesnik se 25 godina ovoga turnira, ovoga šehijskog na mjesnoj zajednici Torlakovac. Posebno mi je zadovoljstvo što sam da i danas, znači nakon 25 godina istu zaigru utakmicu na ovom turniru šehijskom. Ako bude, ako me posluži zdravlje i ako bude sve kako treba, i 26. godinu imam nijet da poigram. Koliko se promijenio turnir ovih 25 godina? Pa za razliku od prvih turnira, ovo je sada dostignut vrhunac. Ja kad sam krenuo prvi turnir ovdje igrat, bilo je tu negdje 15-16 ekipa. To su bile pretežne ekipe koje su tek počeli i vraćati se ovi narodni prostori i recimo onaj, nije bilo tada ovi liga i toga svega, sad su malo drukčiji turniri, sad je malo jače i čudo jače nego kad smo mi pošli igrati. Sad se igra savremen fudbal na malom nogometu ovdje kod nas. Evo vidjeli smo danas u 26 ekipa, jedno 15 ekipa su ekstra, koje su stvarno za poželjet na ovim turnirima. Posebno mi je čao što je sve recimo evo proteklo je kako treba fino. Ljudi igraju, nadmetuju se. Mislim da će ovo prerast u jedan najjači turnir na ovim prostorima na mjesnoj zajednici Torlakovac. Na kraju pehar je osvojila ekipa Vrbas Elektra, koja je u finalu bila bolja od momaka iz ekipe Struktura Jajce. Treće mjesto je osvojila ekipa Dolina Vukova, koji su nakon boljeg izvođenja penala pobijedili ekipu Grill AM Voljice. Zatim je uslijedila dodjela nagrada najboljim ekipama i pojedincima turnira. Na samom kraju manifestacije, kao i svake godine, svi prisutni su se zabavili, zapjevali i zaigrali kolo. Organizacija ove manifestacije može poslužiti kao primjer i drugim mjesnim zajednicama, a opstala je i održala se 25 godina zahvaljujući velikom broju mještana koji svake godine ulažu mnogo truda u organizaciju ovog događaja.